Streetball je kao projekt počeo skromno i sa željom da se pomogne našem gradu, teško stradalom u Domovinskom ratu. Tijekom 10 godina postaje prepoznatljiv u cijeloj državi. Streetball je kao prvi projekt mladih bitan i po tome što je povezao mlade ljude i potaknuo niz novih projekata kao što su božićni turnir, malo nogometni turnir, koncerti, internet portal, novine i drugo. Kroz svoj desetogodišnji rad ostvarili su onu prvotnu ideju i želju da mladi na svoj način pridonesu duhovnoj, kulturnoj i društvenoj obnovi Lipika. Pozivam mladog gospodina Ivana Puščanika, predsjednika udruge, da primi nagradu. Jedan je od organizatora prve utakmice u daljinskom jahanju, Bljesak 1995. Predsjednik športskog kluba uzgajivača golubova listovnoša Lipik Pakrac, amaterski košarkaš i ljubitelj športa. Osoba koja sve svoje kvalitete i ljubav prenosi na svoje sinove, jednom riječju uzorni građanin. Uspješnih godina ovako. Danas su sigurni na vas ponosna vaša djeca, unučad, ali i svi vaši učenici i kolege koji su sa vama dijelili školske hodnike, zbornicu i lijepe hrvatske riječi. Hvala puno. Molim gradonačelnika da službeno proglasi ministra Petra Čobankovića počasnim građaninom i uruči mu povelju. Sa osobitim zadovoljstvom, što je zaista najmanje vam radi za vaš zaista nemjerni problem. Još jedan iskreno hvala i veliki čest. Ovaj grad danas vam